poštovani Fendi, ja imao bi pitanje vezano za rad u trgovačkim centrima kao što je Lidl, Bingo i tako dalje na kasi. Da li je dozvano rad u tim prodamcama? Jer se prodaje alkohol i tako dalje. Jedno teško pitanje na koje mi ne možemo dati odgovor. E, insan, ako bi bio u određenim e, supermarketima, mogao da radi posao koji nije vezan za haram. Primjer, radi čovjek slaže makarone, čovjek radi na odjelu gdje su primjera radi šamponi, gdje su, gdje je povrće, gdje je voće i tako dalje. Znači, ako bi mogao da odabere posao u datom momentu u nekom supermarketu, pa makar u tom supermarketu bilo nešto što je sporno, njemu je bitno da on ne mora raditi to što je sporno. Takav posao je halal. E sada ostaje pitanje, da li može da radi nešto što je sporno, evo konkretno znači na kasi smo, radimo i moramo mi provući alkohol i moramo provući svinjetinu i tako dalje. U svakom slučaju teško pitanje, ja ne mogu reći da je dozvoljeno, ne mogu reći da je dozvoljeno, želim da nosim tu odgovornost, ali isto tako vrijeme i prostor u kojem živimo, eh, shvatamo da je veoma teško naći posao koji je apsolutno eh, potpuno čist da nema u njemu ništa skoro pa sporno. Ne želim da kažem da je dozvoljen raditi taj posao, ali isto tako ne želim da kategorički imamo mi fete velikih institucija koji kažu da takav posao nije dozvoljen, ali želim samo da kažem teško je današnje vrijeme naći posao, živimo u podnjeblju, znači gdje skoro pa teško je naći posao koji sto posto čist, bez ikakvih neki šubi i bez ikakvih neki sporedni zabrajni stvari, tako da nisam dao odgovor ono što sam kazao jeste da insan ako već radi u nekom supermarketu ako može raditi posao koji nije vezan za nešto što je zabranjeno priradi radi da neko radi da slaži šampone da slaži makarone da radi na nekom odjelu voća i povrća to su dozvoljene stvari pa makar u tom supermarketu bilo nešto sporno i zabranjeno ali da on to ne radi raditi na kasi ja ne mogu dati odgovor <kuh>